Poštovani slušatelji Obiteljskog radija Ivanić, u današnjoj emisiji predstavljamo listu Koalicije demokrata i Hrvatskih laburista, a naši gosti su gospoda Ivan Mlinarić, tajnik Hrvatskih laburista, prvi na listi, i gospodin Vlado Pandurić, treći na koalicijskoj listi. Gospodin Ivan Mlinarić dolazi iz Siska, a gospodin Vlado Pandurić iz općine Kloštar Ivanić, točnije iz Šćapovca. Gospodo, želim vam dobar dan. Dobar dan vama, lijepi pozdrav vašim slušateljima. Hvala lijepa. Prvo pitanje se odnosi na načela i program Koalicije demokrata i Hrvatskih laburista za ove parlamentarne izbore. Gospodine Mlinariću, izvolite. Pa evo, ja mogu za početak taksativno nabrojati tih naših 10 načela i 10 rješenja na kojima se temelji naš program za demokratsku Hrvatsku, o kojima ćemo nešto detaljnije govoriti u daljnjem tijeku emisije. Naš program se zove 10 i 10, upravo po tim 10 načela i 10 rješenja, a to su pravednost, jednakost, sloboda, odgovornost, otvorenost, transparentnost, učinkovitost, inovativnost, solidarnost i poštenje, koje se odnose zapravo na sve sfere našega društva i same politike kao takve, koja i upravlja tim društvom i našim životima. Budite ljubazni pa nam malo obrazložite. Ono što nam je svima jasno, nedavni potres u Zagrebu i sama ova korona pandemija razotkrila je sve slabosti hrvatske politike i pokazuje nam da zapravo mi iz temelja moramo mijenjati političko upravljanje u Hrvatskoj. Mislimo u koaliciji demokrata i Hrvatskih laburista da nije vrijeme za šarene laži, za uljepšavanje stvarnosti, nego se jednostavno moramo suočiti sa stvarnim stanjem i moramo na taj način početi razmišljati i u političkom djelovanju i u samom životu. Pred nama je vrijeme velikih promjena, opet nas se nažalost vraća ta korona, vidljivo je da nas očekuje kriza. I baš iz tog razloga mi smo se fokusirali na tih 10 načela i 10 rješenja. Jedno od tih glavnih rješenja za koje se mi borimo, to su prava radnika, koji su danas zapravo ružno pače čitavog hrvatskog gospodarskog sektora. Radnike se zove samo kad ih trebaju, znamo kako se do sada su se poslodavci i država odnosili prema samim radnicima, skoro pa u razini kmetova, gdje oni radeći za mnoge i strane korporacije zapravo nisu imali nikakva radnička prava i mislim da je to danas nedopustivo da čovjek u vlastitoj državi nema osigurana i radnička prava i ostala životna prava. Mnogi su se za tu državu i borili, a zapravo na kraju rade kao praktički nadničari za nikakve plaće i nikakva prava i nedjeljom i blagdanima i to je zapravo nedopustivo i to je ono što mi iz Koalicije demokrata i Hrvatskih laburista u budućnosti kroz naš rad u Saboru želimo svakako drastično mijenjati. Prije svega smanjit ćemo davanja na plaće i time povećati primanja radnicima i na taj način zadržati našu mladost u zemlji. To se vrlo jednostavno može učiniti na način da od ukupne bruto plaće u kojoj dajemo silna davanja za iznimno skupu državu, za iznimno visoku javnu potrošnju, smanjimo ta davanja i samim tim automatski logično ostaje više novaca na računima radnika. Neto iznos koji bi oni u tom slučaju dobivali bio bi daleko veći, što bi im omogućilo lakši život. Primjerice, ako u jednoj Irskoj, koja je nažalost umjesto Hrvatske postala obećana zemlja mnogim našim sugrađanima, svi znamo nekoga koji je otišao ili u Irsku ili Njemačku, eto u toj famoznoj Irskoj od ukupne nekakve bruto plaće od 14.000 kuna, što je oko 2.000 eura, radnik tamo dobije 10.000 kuna neto, dok u Hrvatskoj taj iznos koji sjeda na račune radnika i naših sugrađana je oko 7.000 kuna. To je definitivno nedopustivo. Hrvatska ima preskupu državu, prevelika javna potrošnja, mi zapravo radimo i za sve te i povlaštene mirovine, među kojima su i mnoge i lažne i nažalost niko nikad nije ni u to ušao. To je biračka mašinerija HDZ-a, lažno koristeći i domoljublje, ne libe se uopće taknuti u te lažne mirovine, a znamo da je to jedna od najvećih žalosnih stvari koje su izašle iz tog rata. Da li to znači da biste se zalagali i za smanjenje broja općina, gradova, županija? Definitivno. Htio sam samo još vezano za radnike i radnička prava napomenuti da mi želimo jasno urediti rad nedjeljom i blagdanima, gdje današnja zakonska definicija je takva da vam
poslodavac može platiti 1 lipu više i on je zadovoljio zakonski okvir. Mislim, to je potpuno apsurdno. Ono što ćemo kroz naš rad u Hrvatskom saboru predlagati, to je da svaki radnik i radnica moraju imati najmanje 50% veću plaću nedjeljom i blagdanima i onda nakon tog rada nedjeljom ili blagdanom u sljedeća 3 dana moraju imati obavezno 1 dan odmora. Nažalost, danas u Hrvatskoj još ne postoji institut satnica gdje bi se čak možda moglo početi i pričati o tome i na taj način bi se moglo definirati poštenu plaću, jer onda bi se sam poslodavac, kada bi imao definiranu satnicu, na taj način bi morao pošteno i pravedno platiti radnika koliko god on radio, a ne ovako može, mi pričamo o nekakvom minimalcu. Pa nije bitan minimalac ako neko radi 50 sati ili 60 sati u tjednu. O čemu onda tu govorimo apsolutno nesrazmjeru između uloženog rada i svog vremena i onoga što čovjek zaradi na kraju. Dakle, vi biste da se propiše minimalna plaća za sat rada. Dakle. Pa u svim uređenim državama to je normalna stvar i tu govorim zapravo o zapadnim državama kojima svi stremimo, članica smo te europske zajednice, uvijek se nadamo nekim europskim standardima, ali kad treba govoriti o hrvatskim standardima, onda jednostavno se bježi od toga. To je politika krupnog kapitala koja jednostavno ne dopušta takva radnička prava koja bi bila primjerena i poštena. Što se tiče same države, da, već sam napomenuo i istaknuo da u Hrvatskoj imamo strašno skupu državu, između ostalog silan broj nepotrebnih općina, nepotrebnih administracija, birokracija i tu je veliki prostor za uštedu i sav taj novac bi se trebao prebaciti u konačnici na račune radnika i naših sugrađana samom uštedom kroz nekakvu racionalizaciju rada lokalne i područne samouprave. Mogu navesti jedan primjer. Hrvatska Kostajnica, prema njoj gravitiraju općine Majur, općina Donji Kukuruzari. To je bila nekad općina Kostajnica, ali političkim inženjeringom na samom tom malom pograničnom području na granici sa Bosnom i Hercegovinom imamo 2 nepotrebne općine, takvih je u Hrvatskoj mali milijun. Vi ste kandidati u 6. izbornoj jedinici u koju spadamo zajedno i Sisak i ovo naše područje i jedan dio Zagreba i zapravo cijela Sisačko-moslavačka županija. Gospodine Mlinariću, koji je vaš teren i što želite izdvojiti kao najvažnije? Inače su te izborne jedinice malo suludo skrojene, to je isto prekrajeno na način da se pogoduje HDZ-u. Mi smo ovdje još, nekako smo kulturološki povezani tom Savom i Kajkavski je skoro kraj. I bili smo nekad jedna iz županija u ratnom doba. Prije svega treba raditi na tome. Mi smo laburisti još, ako se dobro sjećam, 2014. dali, vjerojatno i ispred vremena, pa te ideje nisu bile tada shvaćene. Dali smo prijedlog izmjena zakona o izbornim jedinicama gdje vi imate potpuni nesklad sa zakonom koji kaže da ne smije odstupati broj glasača 5% jedno od drugog, gdje mi imamo primjere na tadašnjim izborima da čak odstupa 100.000. Znači, to je strašno da izborne jedinice imaju takav nesrazmjer u vrijednosti broja glasova. Sam Ustavni sud je tada čak i prije dao preporuku da se ide u izmjene zakona o izbornim jedinicama, to se nikad nije provelo. Što se tiče same 6. izborne jedinice, pa i ono što radim kao vijećnik u Gradskom vijeću grada Siska, mislim da je prije svega treba biti naglasak na poboljšanju prometne infrastrukture. Tu je već opće poznata famozna autocesta Zagreb-Sisak, A11 koja gradi se već dobrih 15 godina. Još 11 km fali od Lekenika do Siska. Znamo što znači autocesta za neki grad, za industriju, za turistički razvoj. Treba naglasiti i obmane koje izlaze iz današnje državne vlasti. Ne treba vjerovati, nedavno je izašao u medijima vijest da se nastavlja gradnja autoceste Zagreb-Sisak, što je apsolutna laž, jer znamo da današnjem ovom brzom, modernom društvu ljudi čitaju samo naslov, a u samom tekstu i svemu piše da zapravo ide se samo u premošćivanje Zagrebačkog ranžirnog kolodvora sa sadašnjeg spoja Zagrebačke obilaznice prema Sarajevskoj ulici i nigdje se ne spominje dovršetak autoceste Zagreb-Sisak. Znači, apsolutna laž i obmana današnje vlasti. Na svojoj Facebook stranici sam objavio video u kojem se zalažem za izgradnju transverzale preko Banovine od autoceste A3, negdje od Novske, prema staroj Plitvičkoj cesti, odnosno cesti D1, izgradnju
izgradnjom brze ceste koja se može i sufinancirati iz europskih fondova. Skratilo bi se vrijeme putovanja na Jadransku obalu. Na ovaj način bi se i revitalizirao infrastrukturno apsolutno zapušteni kraj Banovine. Tamo gdje cesta prođe, nova radna mjesta se otvaraju. Evo, to su neke od tih detalja kojima bi se zalagao na svom području 6. izborne jedinice uz razvoj poljoprivrede i nadalje. Što je sa željezarom, rafinerijom? Rafinerija je jedna od najvećih prevara u hrvatskoj povijesti, gdje je praktički veleizdajničkim činom predana u ruke Mađara, koje evo vidimo kako se odnose i ovim mapama velike Mađarske prema Hrvatskoj, gdje ni Hrvatska ne reagira na to. Niti se ulagalo po ugovoru o modernizaciji prije 10 godina. Kasnije su se prikazivali lažni financijski podaci, sve samo kako bi se prikazalo da je rafinerija neprofitabilna. Evo na kraju vidimo da hrvatska nafta, znači naše bogatstvo, to odlazi u Mađarsku. Apsolutna izdaja hrvatskih interesa. Hvala lijepa. Dakle, koalicijska lista Demokrati, Hrvatski laburisti, Stranka rada ima redni broj 10. Na njoj su pod rednim brojem 1 Ivan Mlinarić, naš današnji gost, broj 2 Aleksandar Horvat, broj 3 Vlado Pandurić, također naš današnji gost, broj 4 Edmond Kruha, broj 5 Momir Rajšić, broj 6 Kristijan Kos, broj 7 Svetlana Mirčeta, također iz općine Kloštar Ivanić, broj 8 Daniela Felix, broj 9 Igor Smolčić, broj 10 Marijana Novaković, broj 11 Gordana Obajdin, broj 12 Mišela Mesar, broj 13 Zinka Homan i broj 14 Mladen Devčić. Jedna rečenica poruke. Prije svega izađite na izbore, birajte odgovorno i svakako bez ustezanja dajte svoj glas zajedničkoj koalicijskoj listi Demokrata i Hrvatskih laburista. Birajmo odgovorno. Hvala vam lijepa. Poštovani slušatelji, gosti u današnjoj emisiji su bili prvi sa liste Koalicije Demokrati, Hrvatski laburisti, Stranka rada Ivan Mlinarić i treći na listi Vlado Pandurić. Poštovani slušatelji Obiteljskog radija Ivanić, u današnjoj emisiji predstavljamo listu Koalicije Demokrata i Hrvatskih laburista, a naši gosti su gospoda Ivan Mlinarić, tajnik Hrvatskih laburista, prvi na listi, i gospodin Vlado Pandurić, treći na koalicijskoj listi. Gospodin Ivan Mlinarić dolazi iz Siska, a gospodin Vlado Pandurić iz općine Kloštar Ivanić, točnije iz Šćapovca. Gospodo, želim vam dobar dan. Dobar dan vama, lijepi pozdrav vašim slušateljima. Zadovoljstvo mi je biti danas ovdje u lijepom Ivanić-gradu. Hvala lijepa što ste došli. Gospodine Panduriću, koji od osnovnih programskih načela biste vi željeli istaknuti? Bilo bi dobro reći predviđenih naših 10 rješenja za demokratskih u Hrvatsku. To su povlaštene mirovine i branitelji. Naši branitelji, a ja sam, ima tu članica na listi koje su bile pripadnice Hrvatskih oružanih snaga, odnosno Hrvatske časne pobjedničke vojske, otišli smo onoga momenta u rat praktički sa krunicom na ramenu. To su nam dale naše mame, naše bake, naše supruge ili supruzi. Branitelji su postali, ja bih rekao onako, jedna grupa, oni umirovljeni, govorimo o njima, s kojima se svaka vladajuća garnitura nekako lupta. Zna se da se smatra, ali nije to baš tako 100% istinito, da su branitelji kao glasačka mašinerija HDZ-a. To odgovorno tvrdim nije istina. I ne možemo branitelje poistovjećivati sa jednom strankom koja je trenutačno na vlasti, koja njih jako dobro koristi. Mi tražimo da bi se maknule braniteljske mirovine iz radničkog fonda. Ne samo braniteljske, nego i povlaštene. Zašto? Jer tog momenta postoji mogućnost čak da se te braniteljske mirovine i podignu. A ovako mi smo dobili u fondu prosjek, je normalno da radnik koji ima 2.500 kuna plaću i branitelj koji ima jasno zasluženu svoju mirovinu nisu iste, nije isto od 1 do 10. Digli smo prosjek penzionerima, statistički jesmo. Ako ja imam 2, a neko 5, to je 7, pa onda ja imam opet 3,5 i on ima 3,5, samo što nema de facto 3,5. I oko toga ne možemo mijenjati zakone, moramo jednom resetirati sustav, napraviti sve što treba i da se zna kako funkcioniramo. Druga točka je zdravstvo i socijalna skrb. Vidimo da uslijed ove korone krize desilo nam se da inače liste koje su za čekanje za neke specijalističke preglede po godinu dana sada još dodatno popunjeno. Pomaknuto naprijed. Znači, šta smo dobili? Ništa. Zatvorili smo državu, napravili smo sve da nam se sad ponovno vraća. Sustav socijalne skrbi treba resetirati iz temelja.
Mi imamo ljudi koji bi mogli raditi, ne žele raditi i definitivno su na socijalnoj pomoći polako profesionalno, ja bih rekao. Ne funkcionira nam niti onaj dio udomiteljstva. Bilo je tako, nema dugo je bio požar u Zagorju, krenula je priča oko tih, da ne kažem, domova za umirovljenike, starije i nemoćne, koje je korona kriza sve utišala, pa je onda buknula na onom dijelu gdje je stranačka infrastruktura napravila i postavila u društvenom sektoru ili državnom, kako god to hoćemo nazvati, svoje ravnatelje, gdje se desilo praktički da je tu najviše oboljelih bilo. Niko ne želi na onaj dio privatnog sektora, privatnih domova, imamo ih tu i po našem području, reći mi svi samo tražimo da nešto bude od toga. Kako ta pravna osoba ili taj privatni dom, obiteljski dom, kako ga god želimo nazvati, može nekome pružiti ako je smještaj, ne znam, vrijedi 4.000 kuna, a nešto mora davati za 5. Zašto niko od tih nikada ljudi ne žele reći koji to funkcioniraju, dajte tim ljudima pomognite. Oni su u sustavu, oni rade u sustavu, znači moraju imati od kuharice, čistačice, njegovateljice, spremačice i tako dalje. Koliko korisnika ima i koji je na koncu konca taj prihod koji to može trpjeti. Zna se cijena, danas može izračunati koliko je daleko odavde do mjeseca, koliko je obim zemlje i tako dalje. Može se i to, samo treba volje. 3. točka, gospodarstvo u post-korona krizi. Desilo je se to da se vidjelo sve manjkavosti našeg sustava svih ovih godina koje se dešavalo. Mi imamo tu na ovom našem području, recimo, bivšu europarlamentarnu zastupnicu koja se konkretno hvali javno svojim dosezima u poljoprivredi. Pa ja bih ovim putom javno pitao, koji je njezin domet? Seoske mljekare, govorimo o ruralnim dijelovima, su zatvorene, ne postoje. Prije nego što se zatvorile mljekare, zatvorili smo one seoske stare naše dobro poznate sajmove. Nakon mljekara zatvorili smo staje, svinjce, kokošinjce. Nakon toga zatvorili smo kuće, nema niti ljudi, sela prazna ostala. Ako je to domet naše europarlamentarne zastupnice, bivše sada, koja je otišla samostalno na jednu drugu listu, ja se njoj divim, onda ja pozdravljam da ja ili ostali ljudi nešto dobro ne shvaćaju u tom cijelom priči. O poreznom sustavu je već rekao, obratio se tu naš tajnik kolega Mlinarić. 4. točka, obrazovanje i kultura. Mi moramo raditi program obrazovanja za 21. stoljeće. Kultura. Pa da li je kultura da se ono maše onakvim nekakvim transparentima po Zagrebu, ubi ovoga, ubi onoga? Nije. Prošli smo svi to, pamtimo jako dobro što nam se dešavalo i mislim da se u to uopće nema potrebe vraćati. Imamo i jednu od točki gdje su me pojedini ljudi malo nekako pitali, radi toga jer i ja sam i vjernik i tako dalje, pa je bio onaj malo žešći plakat da se pritisne raskid Vatikanskih ugovora. Nije to baš tako, nije to raskid, znaju i naši biskupi i oni su na koncu konca naši i pastiri, pripadnici hrvatskog naroda, da je narodu jako teško. Znači samo treba sjesti i dogovoriti. Mislite smanjiti malo? Smanjiti malo davanja, ništa drugo. To je bilo onako malo, da ne kažem, PR-ovski stavljeno, koji ukinut ćemo mirovine. Neće niko ukinuti mirovine. Ljudi me pitaju, pa red javno je reći. Iduća točka, pravosuđe, korupcija i nepotizam. Ja mislim da o tome ne trebamo ništa govoriti. Da je tu riječi koje vode preko Save prošlo. Javni sektor, gradovi i općine, to je ovo što je rekao kolega Mlinarić. Nas čeka jednostavno preustroj ove naše zemlje, po meni najljepše zemlje na svijetu. Imamo dar od Boga što tu živimo, samo to ne znamo iskoristiti. Tako da u javnim poduzećima ne bi išao sada u detalje, jer i sam sam u firmi koja radi i javne natječaje i tako dalje i znam kako se neke stvari neću niti Bandića prepuno spominjati, jer onaj stup ako košta u ljevaonici, a Ivan je iz Siska koji je metalurški kraj, 100 i nešto kuna, pa da ga neko fakturira gradu Zagrebu po 3.000 kuna, neko mora drugi povesti brigu o tome. Iseljavanje mladih i obrazovnih ljudi. Ja bi se osvrnuo na jednu prošlu kampanju, bio je plakat, zaposlit ćemo 180.000 mladih, onih. Pa i to je ispunjeno, samo nije rečeno da to neće biti u Hrvatskoj. Nažalost. Odete van, odete u Njemačku, odete svima, odete tamo od pumpe, od nekoga. Sad velikim dijelom su to građani Republike Hrvatske, ima nešto tu i iz bivših država. Vi ne možete tamo da ne čujete domaću riječ, naš hrvatski jezik. Znači, ljudi moji, gdje smo se zaposlili? Njemačka pumpa, Njemačka, ne znam, bilo šta, ovo. Obnova potresom razrušenih dijelova. Vladajuće elite, ne govorim tu samo ni o
trenutnoj tehničkoj vladi, govorim i o oporbi, vrlo spremno su digli ruke za raspuštanje Sabora u zemlji koja je razrušen glavni grad potresom, ne samo on, nego i dijelovi neke Krapinsko-zagorske županije, iz dva razloga. SDP je bio na dobrome valu EU izbora, predsjedničkih izbora, a HDZ je bio na valu i uprizorenja svoga stožera za korona krizu, kojega svaki dan svi gledamo i vidimo. I vrlo su se lako dogovorili, idemo sada na izbore, svi drugi, normalna stranka ide svaka na izbore da očekuje da položi dobar rezultat. Ali ponekad to treba zaboraviti, treba gledati opći interes i interes građana, što u ovom slučaju nije slučaj. Niti gradonačelnik Zagreba se nije adekvatno ponio. Reći ću, govorio sam tamo o javnom natječaju, kad je išao onaj materijal, nisam baš gledao strogo detalje, ali znam da mi je kolega iz jedne zagrebačke firme koji se isto bave javnim natječajem rekao da su otvorili za materijal natječaj 5 do 12, na večer u 12:10 ga zatvorili. Znači, ljudi koji rade 5 u uredu, prate natječaje radi firme, jednostavno je bilo rečeno u toliko se klik, šalje se dokumentacija, mi u toliko zatvaramo, hitno je natječaj prošao. Pa baš toliko nije hitno bilo jer nije još niti obnovljeno šta bi trebalo, toliko o hitnosti. Iduća, zadnja točka, rad nedjeljom. To ono što se mi stalno vrti simo tamo, ja sad to ne bi što je rekao Ivan, nisam zato da se brani, jesam da se taj dan plati 50% više, jesam da se prekovremeni plati 30% više, ali u rad nedjeljom i vi ljudi iz medija spadate. Pa šta, neće raditi bolnice? Neće raditi hitna? Policija. Neće raditi policija, ne znam. Ljudi se okupljaju u crkvi. Šta onda? Ćemo zabraniti da se ide u crkvu? Pa imali smo zabranu da se ide u crkvu. Vidjeli smo svi šta se je dešavalo kad je bila zabrana u crkvu dolje u Dalmaciji i tako dalje. Pa ja mislim da mi moramo jednostavno imati razuma. Svi smo mi ponekad loši i bahati, ali fali nam ono osnovno. Malo budi ponizan, budi širok i pogledaj malo šire stvari. Nemojmo se loviti sad jednog detalja i jedne stvari i onda na tome raditi priču. Nema to potrebe, ta priča dugo ne drži vodu. A ova kriza nam je mnoge stvari pokazala i vidjela je čak da i ovaj javni sektor može jako dobro funkcionirati uz nekakve mailove, mobitele, pozive. Hvala lijepa. Dakle, koalicijska lista Demokrati, Hrvatski laburisti, Stranka rada ima redni broj 10. Na njoj su pod rednim brojem 1 Ivan Mlinarić, naš današnji gost, broj 2 Aleksandar Horvat, broj 3 Vlado Pandurić, također naš današnji gost, broj 4 Enbon Kruha, broj 5 Momir Rajšić, broj 6 Kristijan Kos, broj 7 Svetlana Mirčeta, također iz općine Kloštar Ivanić, zatim broj 8 Daniela Felix, broj 9 Igor Smolčić, broj 10 Marijana Novaković, broj 11 Gordana Obajdin, broj 12 Mišela Mesar, broj 13 Zinka Homan i broj 14 Mladen Devčić. Jedna rečenica poruke. Prije svega izađite na izbore, birajte odgovorno i svakako bez ustezanja dajte svoj glas zajedničkoj koalicijskoj listi Demokrata i Hrvatskih laburista. Birajmo odgovorno. Hvala vam lijepa. Poštovani slušatelji, gosti u današnjoj emisiji su bili prvi sa liste Koalicije Demokrati, Hrvatski laburisti, Stranka rada Ivan Mlinarić i treći na listi Vlado Pandurić. Poštovani slušatelji Obiteljskog radija Ivanić, u današnjoj emisiji predstavljamo listu Koalicije Demokrata i Hrvatskih laburista, a naši gosti su gospoda Ivan Mlinarić, tajnik Hrvatskih laburista, prvi na listi, i gospodin Vlado Pandurić, treći na koalicijskoj listi. Gospodin Ivan Mlinarić dolazi iz Siska, a gospodin Vlado Pandurić iz općine Kloštar Ivanić, točnije iz Šćapovca. Gospodo, želim vam dobar dan. Dobar dan vama, lijepi pozdrav vašim slušateljima. Zadovoljstvo mi je biti danas ovdje u lijepom Ivanić-gradu. Hvala lijepa što ste došli. Gospodine Panduriću, koji je vaš teritorij u okviru 6. izborne jedinice? Pa ovo je cijeli naš i ova naša stara domaća tema. Nažalost ili na nesreću imamo čak i saborske zastupnike iz ove našeg Ivanić grada i tako dalje. Nikad niko neće reći, svi to govore u kampanji, da se oslobodi Ivanić, barem ovaj dio Zagrebačke županije, plaćanja cestarine. Mi vidimo, ja sam gore na Šćapovcu,
da vjerojatno se vidi onaj dio preko Kloštar, preko Vukovarske, dobar dio ljudi putuje Zagreb na posao starom cestom. Koja je svrha bila građenje onda autoputa ako ga ne koristimo, a ljudi ga ne koriste zato 24 kune Zagreb i nazad je jako velika cifra. Ja bi to sad još dodatno proširio, pošto smo u 6. izbornoj jedinici, maknuti ga na istočne granice 6. izborne jedinice. Od ostalih stvari, po pitanju radnog prava, tražio sam i tamo smo razgovarali, ima već firmi, sinoć je bio moj tajnik, mi smo imali izvršni odbor, on radi u jednoj firmi gdje je stranac vlasnik, on ima uredno karticu, prisustvo na poslu. Dođeš, provučeš karticu, na gablec ideš, provučeš karticu, na pauzu ideš svakih, ne znam, koliko imaš 2 pauze, 3 po 15 minuta. Taj sustav bi bilo jako dobro integrirati, kao i ove kartice na bankomatu, povezati sa ministarstvima od porezne do mirovinskog, do zdravstva, da se jednostavno vidi. Tu sve one sitne nekakve stvari koje male ljude opterećuju, apsolutno su time stavljene pod kontrolu. Neće se ni jedan poslodavac dozvoliti da vuče karticu za njega. Budite bez brige. Sve se to da koje u Njemačkoj regulirati. Ako je kazna takva, toliko se mora platiti. Nisu svi takvi, da ne govorim. Ima jako dobrih, dinih ljudi, pogotovo malih i obrtnika i trgovaca, a da ne kažemo OPG-ovima koji su jednostavno ovim svim pričama nestali. Mi se svi bavimo nekakvom poljoprivredom koja je velika šema. Mi se ne bavimo svojim susjedom koji je OPG, koji možda nigdje ne radi ili mora negdje iti radi da bi to mogao plaćati. I jedan dan se desi, prodajemo strojeve, prodajemo svinje, prodajemo traktore. Moramo otići u Njemačku da otplatimo dugove jer smo tu živjeli praktički na dug. Elektronsko glasovanje. Pa ovo je 21. stoljeće, ljudi moji, sad jednim klikom dignem kredit na mobitelu. A mi muku mučimo tu s biračkim odborima, sastavljanjem, pregovaramo, pa stavite e-glasovanje. Zašto ovi mladi od 18 godina ne izlaze na izbore? Zato jer imaju drugu šemu. Njih ne zanimaju ustaše i partizani. I kad to jedanput ljudi shvate, nemojte piliti o tome. Pozdrav za dom spremni bude, nek bude tamo gdje treba biti. Mi smo imali, koristili smo ga kao branitelji u ratu. Ne treba ga se stidjeti, ali ne treba ni pretjerivati. Zabranom se ništa dogoditi neće. Dapače, danas više niko ne pjeva ni Vilu Velebita, ni Bana Jelačića kad je dozvoljeno. A mi se na to vraćamo. A ne vraćamo se da poboljšamo situaciju, da budemo bolji, da više napravimo i da više cijenimo svoju ovu domovinu. Što se tiče vaše liste koalicije Demokrati, Hrvatski laburisti, kako ste raspoređeni u okviru 6. izborne jedinice prema broju kandidata i odakle, iz kojih sve mjesta dolaze kandidati? Pa takav je dogovor bio. Ono što je bitno napomenuti je da koalicija Demokrati i Hrvatski laburisti izlazi u svim izbornim jedinicama u Hrvatskoj i čak i na listi za dijasporu, 11. izborna jedinica. Na polovici tih lista na prvom mjestu su laburisti, na pola su demokrati i onda idemo dalje po principu na parove razbroj se, znači na taj način smo složili. Poštivali smo na svim našim listama zakonom propisanu žensku kvotu, što se malo koja koalicija ili stranka može pohvaliti. Neki imaju i puno crnih fondova pa mogu te kazne i plaćati. Mi se takve stvari niti želimo, niti možemo dopustiti i iz poštivanja prema ženskom spolu smo naravno ispoštivali tu kvotu. Ovdje smo u ovoj izbornoj jedinici sa svih strana te izborne jedinice, od Siska, Velike Gorice, ovdje područja Kloštra, Ivanića, Sobočan i tako dalje. Znači zastupamo apsolutno sva područja sa naše izborne jedinice. I mogu vam bez ikakvog ustezanja reći da svi ljudi koji su na toj listi su časni ljudi i da svi se i lokal patriotski apsolutno žele izboriti za boljitak svojeg kraja i svojeg mjesta prebivanja. Dakle, koalicijska lista Demokrati, Hrvatski laburisti, Stranka rada ima redni broj 10, na njoj su pod rednim brojem 1 Ivan Mlinarić, naš današnji gost, broj 2 Aleksandar Horvat, broj 3 Vlado Pandurić, također naš današnji gost, broj 4 Enbon Kruha, broj 5 Momir Rajšić, broj 6 Kristijan Kos, broj 7 Svetlana Mirčeta, također iz općine Kloštar Ivanić, zatim broj 8 Daniela Felix, broj 9 Igor Smolčić, broj 10 Marijana Novaković, broj 11 Gordana Obajdin, broj 12 Mišela Mesar, broj 13 Zinka Homan i broj 14 Mladen Devčić. Jedna rečenica poruke. Prije svega izađite na izbore,
birajte odgovorno i svakako bez ustezanja dajte svoj glas zajedničkoj koalicijskoj listi Demokrata i Hrvatskih laburista. Birajmo odgovorno. Hvala vam lijepa. Poštovani slušatelji, gosti u današnjoj emisiji su bili prvi sa liste Koalicije Demokrati Hrvatski laburisti Stranka rada Ivan Mlinarić i treći na listi Vlado Pandurić.